I jedno i drugo, može se reći. Jedna utakmica, može osvrt biti, ja? Utakmica u kojoj je bilo malo nogometa. Jedna utakmica tvrda, agresivna, borbena, s puno preskakanja s naše i njihove strane, bez puno šansi i prilika. Specifična jedna utakmica i zbog velikog naboja, zbog atmosfere, s tribina. Hvala u prvom djelu bolje tu Rijeka i kako ste lipali zadnjih 20 minuta. Pa dobro, imali smo vodstvo, htjeli smo sačuvati vodstvo, htjeli smo tu napraviti jedan blok obrambeni i zaprijetiti s kontre. Međutim, eto, dogodilo se to jedan pad koncentracije našeg igrača, gdje praktično je to isto jedan ubačaj. Čovjek je primio znači loptu i sam sebi je namistio glavom i zabija gol, vrlo neobično. Međutim, eto, iz pogrešaka se u biti daju golovi, da nema pogrešaka ne bi ni bilo golova. Pa slušajte, nisam zadovoljan jer uvijek želim pobjedu. S druge strane, svi znamo kolika je Rijeka kvalitetna ekipa. Pa slušajte, on ima jako dobre karakteristike i predispozicije, međutim, nogome se igra s glavom, centrala, znači, je ta koja je ključna i on treba uspjeti zadržati koncentraciju svih 90 minuta, bez obzira na poziciju. Nije uopće pitanje pozicije, ili, znači, pitanje je samo ovoga što sam sad rekao. Pa dobro, ne bih rekao sad šta, Riječani nešto dominirali, bili bolji od nas. Utakmica specifična, stvarno bazirana na prebacivanju lopti, na toj agresiji, kažem. Nije ovo bila Hajdukova karakteristična igra, ali kažem, taj teren koji je loš, taj protivnik koji je tvrd, plus ova atmosfera, znači utjecalo je da je danas općenito bilo malo nogometa, ali eto, neka se trebaju odigrati takve utakmice.